vam svima želim, Noka Pavlović, 30 kraj na YouTube, na Face, na Instagram, na TikTok, ako možete lajka, preplaci, bilo vam je drago. Hvala puno od srca na svemu. Imate na moj YouTube kanalu blizu 600 videa. Jučer sam na večer se šišao oko 1 sat, snimao sam kad se šišao na čelovo. Evo zašto sam se šišao na čelovo. Pitao sam prijatelja koji je preživio leukemiju, borio se par godina s time, malo je mlađi od mene, moj sused, moja porodica, kućni prijatelj, tu smo susjedi i tako, nisam imao nikad u društvu nekoga sa takvu bolest ili nisam razumio. Znate, u životu ljudi neki ne razumiju dok ne dožive ono neke stvari u životu, ljudi to ne razumiju, znate ono, u životu ljudi jako puno ne razumiju jer nisu li doživjeli ili ne razumijem neke stvari ili osjećaj ili tako. Ja sam pitao prijatelja prije Božića, rekao prijatelju, jer bi mi dopustio da se šiša na čelovo, znak ljudima u leukemiji i njemu što je preživio, tako je bio isto ovako bez kose i sve, sad ima kosu, zdravje, sve. Rekao, nikad nisam bio na čelovo, uvijek imam, nosim bekenicu od 15. godine. I rekao, ja bi htio da ti zahvalim, bili su išli u Mariju Bistricu, često su išli, godinama su se borili s tim i to znam, osjećam njegov osjećaj od obitelj, kako mi bilo i njegov osjećaj, kako njemu bilo teško i tako i zamolio sam ga da li bi mi dopustio da se ušišam na čelovo u znak njemu i svim tim ljudima koji smo, znači kad sam vidio susjedu da mi se to događa, htio sam neku pažnju pokazati da se osjećam s njim i da sam da bio sam utjeha, molio sam se da bude živ i zdrav i tako dok mi se otvorili te stanice u životu, zapravo da mi se događa to u blizinu mene, pa da se, i ono ja sam ga pitao da li bi mi dopustio da se ušišam na čelovo, jer nikad nisam čelovo, u znak njemu i takvim ljudima koji su od probleme sa leukemije. I htio sam da pokažem neku pažnju, da mislim i na bolesne ljude i tako sve. I radio sam donacije, trebao sam hranu odnijeti, čokoladice i te stvari u Klajiću, oni su ne prihvaćali, pa sam odio na Rebru. I tamo, ne znam, da to je Klajić, mislim, tamo, da. I ja rekao, prijatelj bi mi dopustio da se ušišam na čelo i tako. Ono, da te podržim, da sam uz tebi i uz vas tih ljudi koji su bolesni u obitelji, njihovi, znam kako je njihovi obitelji i sve to su umorni, psihički, fizički, teško i rekao, ja bi to napravio, ali poslije nove godine, poslije Božića, nove godine i onda mi je rođendan 25.1. Pa rekao da prođe to, pa bi kad prođe Božić, nova godina i moj rođendan, ja bi napravio to. Ušišao bi se na čelo, on je sad zdrav, živ i sve, i on mi je dopustio i eto ti sam pokazao da mi je, da se osjećam s takvim ljudima i znam kako je njihovim obiteljima, to su borbe, muke, jako veliko, vidio sam tada i slogu, puno ljudi su išli za Bistricu, od Dubrave, svaki par mjeseci se iskupljalo narod i ja sam išao često biciklom i tako, on to zna, nego htio sam osjetiti to, eto, vidim kako će biti čelo i tako, znači osjetiti, ali dok pričam ja se naježim se, zašto stvarno ne bi htio nikome to u životu, ono, to su Božja priroda, to takav život, moramo prihvatiti život kakav da je, ali lijepo je pokazati da ima ljudi složnost i to, uvijek ima ljudi koji možda ne kuže neke stvari, ali ja većinu sve kužim u životu, možda ne mogu pomoć svakome, ne znam kako, ono, nisam doktor, nisam ovo, nisam ono, da bi mogao svakome pomoć, primjer li, ni doktori ti ne može pomoći ako ti nema spasa, sve, neki put je sve u Božjim rukama, znate, ali da mogu svakome pomoć, pomogao bi da odmognem, ne bi nikome odmagao u životu, ono, trudim se što više u životu ljudima pomoć, tako sam rođen, tako sam. To sam na ulicu naučio, život ulični jer me je učio tako da što više ljudima pomažem. Negdje sam gubio obraz, negdje sam dobio, a većinu sam dobio, ali to je sve kušnja Božja da vidi koliko ćeš dobiti u životu, koliko ćeš izgubiti, znate, u životu. Griješni ljudi znaju što znači dobro, ali čovjek koji ne prihvaća da je griješan, on nikad neće prihvatiti da drugome
nešto daje podršku ili nešto, primjer, moraš u životu sve razumjet da bi bio kao čovjek, znači i ono što ne razumeš učiš, primjer, ja ovo nisam razumio dok nisam doživio prijatelja svoga, ja nisam razumio šta znači leukemija i njihova, ja sam to gledao po televiziji i to razumio sam te njihove suze, kad oni plaći na televiziji, sam razumio kako oni plaći ljudi kad pričaju te videa i tako nešto u životu. Razumio sam, ali nisam razumio uživo osjećaj taj, to je jako emotivno, znam šta mi, to je jako teška priča u životu, znači, znate, gledao sam po televiziji kako ljudi plaću i pričaju o taj osjećaj njihovom djetetu kad se to dogodi to, ali ne možeš razumjeti ako ne doživiš, nekako doživiš okolinom ili tako nešto i onda shvatiš u životu koliko jedna osoba vredi za milion ljudi. Znači, jedan čovjek vrijedi za milijun ljudi. Mi smo to imali, doživjeli smo, okolina naša, smo doživjeli, to je retka bolest, ali primjer, mi u okolini nismo to doživjeli, kad smo to doživjeli, tek smo onda razumjeli stvarno ono što gledaš po televiziji, da je to stvarnost. Znači, da šta ljudi pričaju, emotivni ljudi kad pričaju na televiziji. Znači, ja kad sam gledao na televiziji, vidiš kako ljudi plaću, pričaju one bolne, u dušu one boli i to. I onda ti samo razumiješ da čovjek plaće, da ga nešto muči, ali ne razumiješ širom pojam. I onda kad doživiš nešto u životu, tek skužiš šta je ono, šta si gledao na televiziji, onda skužiš da li je to, znate, ono, neki osjećaj prema nekim ljudima. Znači, moraš imati osjećaj prema, zapravo svakim, za svakog treba imati osjećaj. I za najgoreg čovjeka trebaš imati osjećaj, za najboljeg čovjeka i za sve u životu moraš imati osjećaj. Ako nemaš osjećaj prema nečemu, prema ničemu, onda nisi, ne znam kako to je osjećaj, ne znam kako da objasnim kada nemaš osjećaj prema nikome, ja to ne znam objasniti. Treba imati uvijek osjećaj. Čovjek koji ima osjećaj i on da mu je teško, primjer, radi drugoga da mu je teško, razumem, primjera sebe, ja sam takav čovjek, osjećajem čovjek i onda mogu shvatiti svašta u životu je teško to prihvatiti i neke stvari, ali treba se boriti, moli Bogu za sve u životu, za dobro i za loše, znači u lošem ima dobro i u dobrom ima loše, uvijek će neko naći u dobrome loše, u lošem uvijek će neko naći dobro, znači takvi smo mi narode, kućni. Mi istražujemo, znači, mi smo takvi na kraju, skužiš kroz vreme kako rasteš i kako si živio ulični život, kako si razvio, znači, nije isto čovjek koji zna milion ljudi i čovjek koji zna pet čovjeka, njihova pet čovjeka imaju pet priče iste, a milion ljudi imaju svakoma svojih života, ovo ima visine, ovo je padove, ovo ima ovo, ovo ima ovo, znači, onda je to velika razlika kad ti znaš puno osjećaj i pet čovjeka, to je velika razlika koju ćete kod mene barem. Znači, ja uvijek sam sa svakim mogao razgovarati, razumjeti, sam prošao puno stvari u životu, kroz život, jer ulica jako čudno daje svega u životu. Znači, ako si na ulici odrasao, ima tu svega u životu, i visine, i padove, i sve, ali da bi čovjek bio uspješan u životu, mora biti osjećaj, poslušati nekoga, savjeta, i učiti od drugih ako nešto nisi znao u životu, pitati ako nešto ne znaš, tražiti izlazak od nečeg i tako u životu, ono. Ne znam, eto, meni je drago što sam podržao svog prijatelja za leukemiju i sve te ljude koji su tako, tek sad shvatio sam prije godinu, dvije, kad sam doživio sa svojim prijateljom, svojim susjedom, kako je to teško, emotivno, i osjećam kako je njegove obitelji bilo. Znate, možda nisu pokazivali na ulicu ljudima da je teško, ali sigurno kad su bili doma da im je bilo teško i tako dalje. Svačani, nema veze, svako ima svoju težinu, suza, radost i sve. Ali ljudi možda nisu htjeli pokazivati na ulicu težinu, ali u kući su pokazivali jer imaju osjećaj. Nisu htjeli možda na ulicu pokazivati osjećaj težine, da ne bi prebacivali na drugome težinu, nego su uvijek ti ljudi bili pozitivni, ja znam te ljudi, uvijek su ti ljudi pozitivni svugdje bili, ali sigurno mi je bilo teško, puno molitve, puno svega je bilo tu
I razumijem ih i drago mi je što je sve ispalo na super, na dobrom načinu. Samo je to bila kušnja Božja u životu, da vidiš koliko ima sloge, koliko ima dobrote i koliko. Znate, u životu Bog ispituje preko nas, koliko ćete izgubiti u životu ljudi, koliko ćete dobiti, ako smo katolici, crkujuš. Znači, uvijek u životu Bog ispituje koliko ćeš izgubiti u životu, koliko ćeš dobiti. Znate, jako je opasna ta Božja kušnja, ali za Božju kušnju trebaš imati snage, borbe i sve to u životu. Nije samo kušnja nekom okrenuti leđa i biti neprijatelj. Znate, u kušnji možda naučiš neke stvari da bi, ne veze ako ti nisi imao kušnju, ali si učio kroz tog čovjeka da bi ti drugog razumeo ili drugog me nešto pomogao u životu. Znate, puno sam u životu u stvari prošao i vidio i drago mi je što sam toliko Božje dijete prošlo u životu i visine i padove i sve, ali opet imam za svakog osjećaj i svakom mogu oprostiti, svakome pomoći, neprijatelju mogu pomoći oprostiti, jer ja nemam vremena da se mučim, da nekoga kočim, da loše mislim nekome, gledam samo da bude neka sloga, dobrota, veselje, sve nešto pozitivno mislim, a u životu nisam mislio nikad loše nikome i to, ne znam, drukčije sam možda odgoje, možda sam drukčije, malo sam, kako kažu stari ljudi, malo sam za svoje vrijeme, možda 20-30 godina unaprijed, ali ne znam, tako stari ljudi kažu, ovi koji su prošli puno stvari u životu i po svijetu i sve, ali kažu da sam malo više unaprijed od novih generacija, ono, moje generacije malo starih, da sam malo više u kušte milion ljudi sa milion, svačije probleme znam sve, ali nikada ne diram tuđe probleme, gledam da pomognem, ne od moć, gledam da uvijek čovjeka nasmijem u društvu, sa svime znaju da uvijek sam pozitivan i da uvijek nasmijem, da se zaborave problemi i tako, znate. Ne znam, možda sam, možda, ja znam da jesam 20-30 godina unaprijed od nekih ljudi, jer sam učio da puno ljudi kušte, ulica puno drugčije te uči nego škola, primjer, kušte, u školu učiš samo čitati i pisati i u povijest ko je koga ubio, ko je koga i mučio i tako i ništa drugo zemljopis, ono, zemljopis možeš naučiti preko sporta, ne moraš u školu učiti zemljopis, ti možeš preko sporta naučiti zemljopis. Znači sve kroz sport, koji grad, otkud koja država dolazi, uzmeš atlas i vidiš koji klub, primjer, država i to, ali ne znam, kažem, ja u školu nisam išao, ja sam sve to među ulici i svakog mogu razumjeti, svaku osobu na svijetu to mogu razumjeti. Ali kako, zašto, to samo Bog zna, da li sam imao takve kušnje Bože, ili me Bog radio da budem sa svima dobar, da budem 90% sam sa svima dobar, sa svima sam na kućni prijatelj, tako, drugčije me ljudi gledaju, zašto, to, ne znam, to samo dragi Bog zna, da se svakim ono, drugčije osjećaje imam ja, drugčije imaju svi pri meni. Ja mogu biti ne znam ko hoću, ali opet uvijek imam osjećaj kad sam bio najluđim godinama, sve opet sam imao osjećaj, nikad nisam maltretirao nekog i tako u životu, nikad nisam govorio da se tuče neko ili tako. Uvijek treba imati osjećaj i gledati da nešto pozitivno radiš ja, u životu, uvijek, ne znam. Teško objasniti neke stvari kad ljudi neki ne kuži to. U životu to kuži samo stari ljudi, nove generacije malo teže kuži, njima je sve auto, internet, ono, TikTok, Face, Instagram, drugčija priča nego, znaš, malo ljudi danas, ove nove generacije imaju osjećaj prema nečemu, malo ih ima, ne kažu da nema, nego ih malo ih ima, primjer, ali od moje generacije pa nadalje, jako tu su puno ljudi, osjećajni ljudi, kušte, znaju šta znači, osjećaj, sloga i tako sve, i drugčije, drugčije ulice da odgaja i drugčije kad puno ljudi znaš nego pet čovjeka. Pozdrav svima želim od srca i želim svima da se družite s ljudima, ne za doma za kompjuterom, za mobitel, to nije istiniti život. Istiniti život kad se među ljudima i sve znaš, pomagate si, olakšavate si teret, ljubite jedan drugog, volite jedan drugoga, podižete jedan drugoga u padu, to vi tehnologija neće napraviti. To vi tehnologija ne radi. Znači, ljudski život vi radi sve to u životu. A sad ko će razumjeti, razumjet će, ko neće, neće. To ne mogu ja objasniti ljudima koji možda kroz život će nas kružiti. Pozdrav svima i želim od srca.